tamo Nemanja Bilbija, junak velike pobjede ekipe Zrinjskog protiv Slovana. Nemanja, danas sjajna partija Zrinjskog cijele ekipe, na kraju možemo reći zaslužena pobjeda. Slažem se ja da je zaslužena pobjeda, evo iz mog ugla dole, mislim da smo stvarno dominirali, ako ne 90 minuta, možda 80. I evo, možda je ovo sad i najslađiji ovako postići pobjedak, a da možda smo mogli još jedan gol postići, a da to bude 2-0. Međutim, prvo poluvrijeme završeno, imamo prednost 7 dana do utakmice i do onog cilja što svi priželjkujemo. Rekli smo 89. minuta, veliki trenutak za tebe, veliki trenutak za Zrinjski, gol od glavom nakon dosta propuštene prilike. Ne samo za mene, za navijače, za cijeli grad. Stvarno smo osjetili fenomenalnu atmosferu i prije utakmice i na utakmici. Kao što sam rekao, mislim da je možda je ovo najslađa pobjeda što je mogla. Sjajna atmosfera na tribinama protiv Šerifa, sjajna atmosfera protiv Tirane, ekipe Tobano. Mogu reći da je sigurno najbolja atmosfera po Sloveniji. Ma, moram stvarno pohvaliti sve četiri utakmice i ovu i možda neki trenuci gdje smo možda pali, oni su nas digli i evo, uz njih smo pobjedili. Tjedan dana je uzvrat u Bratislavi, Božo Zrinjski ostvariti najveći uspjeh u klubskoj povijesti. Pa da kažem da ne može, slagao bi. Vidimo da može, vjerujemo svi u to, osjetili smo stvarno fenomenalnu atmosferu i ponovit ću, mislim da može. Hvala vam. Bilo je dosta stvarno onako, možda je trenutno najvažniji, međutim toliko golova, ja stvarno vrednijem sve golove jednako. Hvala. Hvala vam. Proslavi.